Srdačno vas pozdravljam sa jednog uzvišenja, najvišeg brijega iznad grada Laktaši i Banja Lučkog aerodroma. Nalazimo se na prostoru župe Mahovljani, gdje su prije 140 godina za vrijeme Austro-Ugarske doselili talijanski kolonisti iz okolice Trenta. Ovdje je podignuta crkva Svetog Franje, župna kuća i škola koji su, nažalost, u Drugom svjetskom ratu potpuno devastirani. Nakon Drugog svjetskog rata sve je obnovljeno, ali i u ovom posljednjem ratu također sve je srušeno. Nakon Dejtonskog sporazuma ovo je bila prva crkva koja je bila uređena skupa sa župnom kućom, ali nikad dovršena do kraja. Nakon toga potomci talijanskih doseljenika su ovdje izgradili vinograd na površini 9 hektara kako bi pomogli biskupiji na putu njezine samoodrživosti. No i tu je izostao jedan vrlo važni segment, a to su dodatne investicije koje bi mogle pomoći da se napravi ozbiljna vinogradarska priča. Jedan od glavnih nedostataka koji je u startu bio je prostor u kojem se prerađivalo grožđe i proizvodilo vino. Napravljen je ovaj improvizirani šator u kojem do dana današnjeg radimo proizvodnju vina. To nije adekvatno i jednostavno zbog toga ni kvaliteta nije dosegla razinu koju ovaj vinograd može pružiti. Pored nedostatka adekvatnog prostora za preradu grožđa i proizvodnju vina, nisu napravljeni nikakvi infrastrukturalni radovi, prije svega pitka voda, kanalizacija, od slivne vode, a ni dovoljna snaga električne energije. Napokon 2019. godine počeli smo sa izgradnjom adekvatnog prostora za preradu grožđa i proizvodnju vina i to je ovaj podrum na kojem se ja sada nalazim. On je samo izgrađen u row-house sistemu i čeka svoj završetak. Na samom podrumu planirana je izgradnja restorana. Iznad restorana i nekoliko soba. Pored restorana izgradili bi terasu koja bi se pružala s pogledom na cijelo Ljevče polje, uključujući i konobu koja je također nedavno završena, koja čeka svoju rekonstrukciju. Ispred same vinarije, nove buduće vinarije, nalazi se i 3 hektara naše šume koja je sad predviđena ove zime na krčenje, gdje bi se sa pogledom opet na aerodrom i grad Laktaša izgradio jedan mali rezort od 15 planinskih kućica sa još proširenjem kapaciteta vinograda. Buduća vinarija izgrađena je po najvećim standardima i može imati kapacitet i do 200.000 litara vina. Vinarija je stala sa svojim izgradnjom i čeka završetak. Nalazimo se na prostoru koji je u našem projektu predviđen kao jedno centar za mlade sa planinskim naseljem od 30 drvenih kućica koje će se prostirati sve dole u dolinu. Na ovom mjestu kojem se nalazim predviđen je restoran za tu nakanu kao i kongresni centar u kojem će se odvijati duhovni programi, duhovne vježbe pa i različiti team buildingsi. Obišli smo jedan dio ovoga velikog biskupijskog posjeda koji se proteže na 22 hektara. Vidjeli smo mogućnosti koje su ovdje u planu i koje je moguće izgraditi. Sve bi to bilo pod jednim centrom, Bonaventura centar, po naslovu našega zaštitnika biskupije Svetog Bonaventure. U njegovom sastavu bi bili vinogradi i vinarija koje smo obišli, restoran sa ugostiteljskom ponudom, Bonaventura resort sa planinskim kućama i ovo planinsko selo kao centar za mlade. A na mjestu šatora u kojem se dosad proizvodilo vino izgradit ćemo sportski sadržaj povezan upravo sa ovim centrom za mlade koji ima i tu svoju svrhu. Sve ovo dio sveobuhvatnog projekta koji je moja želja da napravimo u našoj biskupiji, a to je samoodrživost, uključujući sve dijelove biskupije gdje bi se mogle aktivirati zadruge poput ovih koje djeluju sada u našoj biskupiji kao podrum Banja Lučke biskupije i zadruga Livač koji proizvodi poznati trpiški sir. Dragi dobročinitelji, mi mislimo ozbiljno, ali ozbiljno računamo i na vašu pomoć. Bez vas ovaj projekt neće zaživjeti. S vama i s vašom pomoći
vidimo svjetlo jedne nove i sigurne budućnosti koja garantira naš opstanak. Stoga vas molim, priključite se projektu i za njeg odvojite svoj prilog. Učinit ćete veliku stvar. Hvala vam.